Vi ste u saborsku proceduru uputili zahtjev za osnivanje istražnog povjerenstva o radu stožera za vrijeme pandemije covida. Ispričavam se, posebno sad zanimljivo otkad izgleda da gospodin Capak i suradnici ne žele nastupati. Otkazali su intervju gospodin Kajić našoj Nataši Božić-Šarić u TNT-u. Jutros je trebao biti održan okrugli stol. Vi ste se pojavili, neki nisu. Kolega Bartulica ga organizirao, ja sam uspio stići negdje na pola okruglog stola. Da li gospodin Capak se nije pojavio, Nitko se nije Bubaš? pojavio od vladajućih, oni očigledno žele sakriti ovu temu, oni skrivaju kao zmija noge sve podatke. Mi znamo, znate šta, dakle uistinu, da evo objasnit ću, dakle uistinu od samog početka je klub Mosta na braniku ljudskih prava, branili smo slobodu građana da sami odabiru ono što misle da je za njih najbolje, tražili smo informirani pristanak, tražili smo da se ljudima točno objasni kakvu štetu im donose određene nuspojave, na primjer od cijepljenja eksperimentalnom terapijom, a kakvo dobro im donosi. Vladajući su nas grubo difamirali. Sjetimo se, nas Mostovce su na najgrublji način prozivali ljude koji, svi smo završili neke fakultete, neke doktorate, nešto, ali prikazivali su nas kao ridikule koji su ispali negdje iz neke šume. Mi smo uspjeli izdržati sve te prijetnje. Dobro, ali... Evo samo da završim. Danas vidimo da smo bili u pravu cijelo vrijeme. Dakle, oni su lagali. Pfizer je sam rekao pred EU odborom, dakle u Briselu, da nikad nisu radili testiranja na širenje cjepiva, a oni su radi toga uveli COVID potvrde. Znači, ovo istražno povjerenstvo, dakle istražno povjerenstvo, hoće li se baviti samim radom stožera, sad nevezano za cijepljenje i različita mišljenja o cjepivima, dakle hoće li se baviti, ne znam, je li trebalo aktivirati članak 17, je li trebalo u jednom trenu doći do toga da ljudi ne mogu napustiti područje pa sve te županije... Praćenje GPS-a i ostalo što su tražili. Što je sa cijepivom u smislu novca poreznih obveznika? Pitam, dakle, hoće li biti na tome je li netko pro ili kontra cijepljena ili će biti ono što se tiče svih građana koji jesu i pro i kontra? Uistinu idemo široko, ići ćemo široko, zato vas sad vraćam na to jer nas to zanima. Ići ćemo široko jer što je, tu je splet svega. Dakle, tu je očigledno bilo muljavina, krađa, notorni krađa, pa pazite, vi imate varaždinskog mladca, dečka od 24 godine koji osnuje tvrtku, dakle onda falsificira, a zanimljivo, čovjek je bio robijao. Znači on je završio u zatvoru jer je falsificirao novac. Mislim da nije čak oslužio za zato jer je bio maloljetnik, ali falsificirao novac. Dakle, vi imate lopova koji falsificira novac, postane punoljetan, osnuje svoju tvrtku, tata mu je poznati bivši saborski zastupnik, mama mu je predsjednica upravnog vijeća Varaždinske bolnice, što je nekako kroz medije, imam dojam kao da je promaklo, ili dakle moćni HDZ-ovci dakle na tom području, i onda mali, gle čuda, odjednom radi milijunske biznise sa vladom. Dakle, i nabavlja COVID testove iz Turske, preparkirava ih iz Kine, u Turskoj ih negdje preparkirava i u podrumima Varaždina i lažne te testove prodaje i čovjek si kupi 2.800.000 kuna Lamborghinija Huracana, dakle strašno. Ali nije samo to, sjetimo se svega što su oni radili, javna nabava. Dakle, to je skandalozno da vlada ni u jednom trenutku, ako vi nemate što skrivati, vi mene pitate, ja ću reći iskreno, ja na to ne znam odgovor, ili ako sam pogriješio, ispričavam se. Ali oni skrive kao zmija noge sve javne nabave, a na primjer, vrlo je zanimljivo kad ih je na razini Europske unije, kad se nabavljali respiratori, tamo može javna nabava, ali u Hrvatskoj ne može, i naša Marija Selak je zatražila nekoliko puta, mi kao klub Mosta smo tražili, pa dajte recite nam samo gdje ide novac, nas, građana, poreznih obveznika. Plenković to skriva kao zmija noge, zato jer je duboko koruptivna HDZ-ova hobotnica sve promrežila, i zato tražimo povjerenstvo, da izađe van sve ono što su oni čuvali, skrivali, manipulirali, lagali, obmanjivali, i zato cijelo to povjerenstvo bavit će se širokim temama. Slikom, dobro. I zato tražimo potporu kolega iz oporbe i vjerujem da ćemo ih dobiti. Jeste razgovarali već s njima? S mnogima jesmo, nismo stigli naravno sa svima, to ćemo kroz ovaj tjedan obaviti, ali imat ćemo širu potporu oporbe. Mislite da će doći do tog istražnog povjerenstva? Nije ni to lako. Gledali smo pokušaje raznih istražnih povjerenstava. Neki su se održali, neki nisu. Dakle, ako Plenkoviću je stalo do istine, pa i do toga da unutar, među svojim ministrima, među svojim državnim tajnicima, među ljudima koji su tijekom pandemije izgradili kuće, vile s bazenom, obogatili se, milijone zaradili, samo želimo trag novca pratiti da se sazna ko je što bi rekao kolega Nino Raspudić, jamio. Dakle, neka iziđe van, građani to imaju pravo. I ako je Plenkoviću iole stalo do istine i do svog obraza,
koliko mu je od tog obraza ostalo radi sve korupcije koja je oko njega, ljudi koje on postavio na ključna mjesta, on će to dopustiti. Ako HDZ nastavi dalje koruptivnom stranom svoje politike, onda neka svaki građani znaju da i dalje sve skrivaju. Dobro, pratit ćemo što će biti s istražnim povjerenstvom. Ono što je meni iz moje pozicije stvarno dosta zanimljivo je to da eto, ne žele više razgovarati o epidemiji, gotovo je i pa to oni je se to. ponašaju kao, rekao sam to nekoliko puta, ali to mi je super, mi je to slika, oprostite mi na ovome, kao zec u šumi. Znači ono, zec trči, sretne medu, baci se na leđa i pravi se mrtav. Evo tako se HDZ. Dakle, 3 godine su nam skakali po glavi. Građani moraju se prisjetiti. Naprimjer, ja živim u Kastvu. U Matulje nisam mogao, jer je policija stavila branu 600 metara. Dakle, jedriličarima mojima su zabranili na jedrilicu i da na Kvarner izađu na treninge. Tenisačima treninge. Dakle, bilo je potpuno neko ludilo. Covid potvrde su uveli, nisu nikad rađena testiranja na sprečavanje širenja virusa. I zato je Covid ušao među naše bolesne starce u staračke domovi. Zato smo imali na koncu situacije koje smo imali sa smrtnosti. Dakle, potpuno krive mjere, lockdown. A sad se prave kao ništa se nije dogodilo. Zašto? Pa dolaze izbori. 400.000 građana je potpisalo na koncu i naš referendum. S 400.000 građana vi rušite HDZ, šaljete ih u ropotarnicu povijesti. I sad se oni tresu i kao ništa se nije dogodilo. I kako se dogodilo, ja jedva čekam puštati videa na svojim društvenim mrežama. Imam sva videa, na početku sam pretpostavio kamo će se to razvijati, pa sam to ostavljao u foldere, pa ćemo ljude podsjećati.